prvo odmah imam sve nedoumice, dajem mandat na raspolaganje i spreman sam se suočiti sa svim posljedicama svoje, rekao bih, neprimjerene komunikacije. Dakle, ako smo to otklonili, onda možemo razgovarati o sljedećoj vijesti i ovu prvu vijest nazivam dobrom vijesti, jer smo 48 sati riješili problem direktora i problem neprimjerene komunikacije. A što je loše? Loše je što sljedeći tjedan počinje u ponedjeljak. Ja vama kao medijama postavljam pitanje. Što ćemo u ponedjeljak? Ako sam ja kao direktor u Areni, kao u starom Rimu, izgubio rat protiv loših birokrata i protiv neradnika, da li mi svi kao građani trebamo izgubiti rat protiv tih istih neradnika? Tada sam otišao do ministra, rekao sam da je bilo neprimjerenog razgovora, odnosno neprimjerene komunikacije i sa strane predsjednika radničkog vijeća i s moje strane. Nisam mogao rekapitulirati cijeli razgovor. Nisam mogao niti 5 minuta nakon što se to dogodilo, bio sam očigledno vidno uzrujan. Ali isto tako i mjesec i pol dana kasnije bilo je još teže. Koliko će trajati ta procedura ne znam, ali sigurno se neću okrenuti i otići kući i uzeti bolovanje ili uzeti godišnji odmor i reći baš me briga šta će fond u tih ne znam koliko dana dok ne bude imenovan ili novi direktor ili novi natječaj, što god već Vlada odlučila.